Nema više skele na adresi Lučki prilaz 4 prema Osječkoj promenadi. Nakon gotovo 2,5 godine završava se obnova Akademisa. Objekt se još sređuje iznutra, a učenici bi trebali useliti s početkom škole. Osim smještaja, ovdje će imati i praktičnu nastavu na najsuvremenijoj ugostiteljskoj opremi. Oni će se tu školati u našem dolje restoranu, gore u poligonu za provedbu praktične nastave iz posluživanja i naravno ove sobe koje će trebati održavati. Tako da sve će oni ovdje raditi, naravno bit će i smješteni. Naši kapaciteti su 58 učenika, što je malo smanjenje u odnosu na neki ovaj naš prijašnji broj, ali naravno standard koji nas ovaj usmjerava, evo, dozvoljavam na ovu kvadraturu imati taj broj učenika. A standard je podignut na najvišu razinu ne samo u sobama, nego i u cijelom objektu. Znači klime, sve digitalno na touch, prozori, otvaranje, klime se gase, tako da ono, stvarno, ja kažem, ne znam, djecu ćemo morati educirati malo više da kako koristiti prostor. Kada gledamo, stvarno, vrhunski izvedeno, sve prekrasno, mislim da će djeca uživati jer imaju sve blagodati onako jednog ugodnog boravka u novim prostorima. No Akademis nije samo učenički dom, već je i hostel. Kad završi nastavna godina, odnosno kad učenici završe svoje aktivnosti i izađu van, negdje tamo 1.7. mi bi ovaj objekt koristili kao hostel, odnosno nešto što će nama osiguravati samo održivost za sve one aktivnosti koje smo planirali kroz regionalni centar kompetentnosti. Tako da, otvorit ćemo vrata za vanjske goste i smješat ćemo ovdje turiste i sve one koji budu ovaj zainteresirani. Cijenama neki smještajnih kapaciteta, jeste razmišljali? Pa vrtimo naravno u glavi, ali treba to formirati. Ovaj. Trenutno nam je ovaj najbitnije složi dom, useliti sa učenicima. Vrijednost projekta obnove i opremanja je oko 13 milijuna kuna. Ako sve bude po planu, Akademis u punom sjaju krajem ljeta otvara svoja vrata.